Ako imamo vodoravnu posudu od 1 metra kvadratnog, ulijemo li u nju 10 litara vode, uronjeni metar pokazivati će točno 10 mm. Pada li kiša u istu posudu ili bilo koju drugu vodoravnu posudu koja nema odljev i izmjerimo li na primjer 8 mm visinskog stupca, znak je da je palo 8 litara vode po metru kvadratnom. Mjerač oborina, bolje reći nego kišomjer, je vrlo jednostavna, praktična i jeftina naprava koju bi trebalo imati u svakom gospodarstvu, u svakom dvorištu. U Sjemenu Split košta manje od 4 eura. Sastoji se iz izgravirane posude i nosača u kojem slobodno leži posuda koju niti praznu, niti punu ne može odvojiti nikakav vjetar. Na posudi su ugravirane dvije skale, a nas zanima lijeva, jer neka je ljevkasta, daje podatke o milimetrima, odnosno litrama padalina na 1 metar kvadratni od zadnjeg pražnjenja posude. Nosač s vijkom u ovakvoj montaži pričvrsti se na drveni kolčić i locira na slobodnom prostoru bez stabala kako bi isključivo padaline upadale u posudu. Upravo očitavam količinu kiše koja je pljuštala prije 2 dana. 20 mm, 20 litara po metru kvadratnom, vrlo solidna kiša i za sušna razdoblja. Ne treba zalijevati biljke 5 do 10 dana. Praznim posudu, vraćam je u ležište i čekam nove oborine.